Ispred kluba Fokus i nezavisni zastupnici, naznačit ću da smo pridružili se ovoj inicijativi za raspuštanje sabora i raspisivanje novih izbora. 70% ljudi u Hrvatskoj prije ove afere smatralo da je država ide u pogrešnom smjeru. A kako je ova afera? To je zapravo nešto što će još potkopati vjerodostojnost vlade. U aferi koju imamo, imamo ministra koji je smijenjen, potpredsjednika vlade koji je u istrazi, državnog tajnika koji je u istrazi i ravnateljstvo. A znate što? Državno odvjetništvo Republike Hrvatske to naznačuje kao sporedni rukavac glavne afere vjetroelektrane. Pa se čovjek mora upitati što je onda tek kod glavne istrage i šta će to tek pokazati. Stoga nema nikakve dileme. Ako građani nemaju povjerenje u ovu vladu, dužnost je oporbe da zatraži raspuštanje sabora ili nove izbore i ono što želimo, jednu sposobnu i kvalitetnu vladu koju će ti izbori na kraju krajeva producirati, a oni koji misle da će biti sve kao što je bilo prije, grdno se varaju.